Poštovani gledatelji, dobro vam večer. U Dnevniku kanala RI večeras pogledajte. U tijeku sigurnosna akcija Dani tehničke ispravnosti motocikala. Najveću investiciju u kulturi od osamostaljenja Hrvatske danas obišli najveći investitori, predstavnici odbora Europske komisije. Kvarner ima novu atrakciju, šetnicu Črni vrh u Bakru. Naša ekipa prošetala se i uživala u pogledu. Rijeka sutra na Rujevici s početkom u 18 sati igra utakmicu 31. kola. U goste dolazi Lokomotiva. Sutra na Kvarneru pretežno sunčano uz malu do umjerenu na oblaku. Stiže nam toplije vrijeme, a to znači i više motocikala na prometnicama. U prošloj godini na području Primorsko-goranske županije dogodile su se 332 nesreće u kojima su sudjelovali motociklisti. Dio razloga leži i u tehničkoj neispravnosti samih motocikala, a kako bi se to spriječilo, u tijeku je i sigurnosna akcija Dani tehničke ispravnosti motocikala. Dolaskom lijepog vremena na prometnicama se povećava i broj motociklista. Mnogi su nakon promjenjivih i kišnih dana napokon na posao krenuli na svojim dvokotačnim ljubimcima. Koliko dugo vozite motor? Pa vozim jedno 20 godina. U kojem mjesecu ga obično izvadite iz garaže? Pa vozim ga od 3. do 11. mjeseca. Kako ste se odlučili krenuti u tu avanturu? Pa, radi potrebe, radi gužbe, parkinga. Jeftinije, okretnije, možeš puno toga obaviti u puno manje vremena. Motociklisti su jedna od najugroženijih prometnih skupina, stoga ne čudi podatak da su u protekloj godini sudjelovali u 332 nesreće. U Republici Hrvatskoj imamo negdje oko 85.000 motocikala i negdje oko 68.000 mopeda. Međutim, poražavajuće da je starost tih vozila negdje između 14 i 16 godina. Upravo se zbog starosti vozila preporuča češći pregled ispravnosti, a svi vozači priliku za provjeru imaju od 24. do 29. travnja u sklopu Dana tehničke ispravnosti motocikala. Vozači motocikala mogu doći besplatno u 38 stanica u Republici Hrvatskoj i pregledati, odnosno kontrolirati svoje vozila. Ako nađemo neku neispravnost, moramo napomenuti da akcija nije represivna, akcija je preventivna, znači svi motociklisti će biti upozoreni na nedostatak na njihovom motociklu i oni će ga moći otkloniti na vrijeme. Naglašavaju da u sustavu neće biti zabilježena nepravilnost vozila. Jeste li ikad bili na besplatnom tehničkom pregledu? Ne, idemo uvijek u klasičan tehnički pregled kad je vrijeme da se pregleda, da se registrira vozilo. Vrlo malo motociklista koristi ovu priliku, što pokazuje i podatak da su je u Rijeci u protekla 3 dana iskoristila samo trojica vozača. Moramo reći da je odaziv bio vrlo loš. Svega nekoliko motocikala se odazvalo. Nadamo se da je to zbog lošeg vremena. Vjerujemo da ćemo u narednim danima, kada bude ljepše vrijeme, imati sigurno veći odaziv motociklista na našu akciju. Treba naglasiti da se pregled vozila obavlja jednako kao i prilikom klasičnog tehničkog pregleda. Gledaj se kočioni sustav, gume. Znači i ispušni sustav, velike su, recimo, obraća se pažnja na baš dosta veliki broj motora, ima vlasnici razne preinake, pregrađuju ispušne sustave, stavljaju neadekvatne ili nosač registarske pločice. Stranke se zatim upoznavaju na koji način mogu legalizirati preinake i proći sljedeći tehnički. Najveći broj osoba koje dovezu svoje motore, upravo ih dovode iz ovog razloga, naglašavaju iz autokluba. Art Kvart Benčić jedan je od najvećih hrvatskih kulturnih projekata financiran novcima iz europskih fondova. Predstavnici Europske komisije došli su se danas i uvjeriti na što su euri potrošeni. Obišli su u kompleks Benčić te se upoznali s projektima revitalizacije i turističke valorizacije spomenika Riječke industrijske baštine. Robert Mrčić novi je direktor komunalnog društva Auto Trolej d.o.o. Izabran je na današnjoj sjednici Skupštine nakon što je 6. travnja ove godine raspisan natječaj za izbor i imenovanje direktora društva. Mrčić, koji je u komunalnom društvu Auto Trolej zaposlen od 2004. godine, u viziji društva u razdoblju od 2023. do 2027. godine, jasno je artikulirao aktualne probleme u Auto Troleju te predložio konkretne mjere za njihovo rješavanje, kao i mjere za unapređenje poslovanja u mandatnom razdoblju. Na natječaj se javilo 5 kandidata, a u međuvremenu je dosadašnji direktor Alberto Kontuš dostavio dopis kojim povlači svoju prijavu za predmetni natječaj. Robert Mrčić funkciju direktora Auto Troleja preuzet će od 1. svibnja 2023. godine.
Polako se privode kraju radovi na zgradi nove gradske knjižnice, prve prave središnje zgrade gradske knjižnice Rijeka. Završetak izgradnje daće sasvim novo ruho art kvartu Benčić. Završavamo Benčić, zapravo završavamo jedan veliki 10-godišnji ciklus koji je počeo sa kulturnom strategijom i sa kandidaturom za predstavnicu kulture. A kraj je došao i financiranju Europske unije, zbog čega je danas i održan terenski posjet članova odbora iz Europske komisije. Zašto? Zato što je ovo jedan od najvećih projekata u Hrvatskoj generalno, nešto što se pokazuje inozemnim gostima kada dođu i definitivno najveći kulturni projekt koji je financiran sa europskim novcima u zadnjem periodu. S obzirom da je i obnova broda Galeb uključena u projekt Palače šećerane, sveukupna vrijednost je gotovo 50 milijuna eura. Što uključuje raznorodne projekte na različite načine financirano, od MMSU-a preko palače šećerane, dječje kuće i knjižnice koju završavamo, ali i vanjskih površina infrastrukture koji su kolege iz komunalnog financirale izravno. Ovo je ujedno i najveća investicija u kulturu od osamostaljenja Republike Hrvatske. Do završetka okoliša i vanjskog dijela zgrade potrebno je još nekoliko mjeseci, poručio je Šarar. U prostorijama PGS-a danas je bilo slavljeničko raspoloženje. Dario Vasilić ove godine obilježava 30 godina vođenja grada Krka, a kao gradonačelnik primio je i nagradu Hrvatskog novinarskog društva Velebitska degenija za najzeleniji hrvatski grad. Najdugovječniji hrvatski gradonačelnik slavi 30 godina na čelu grada, no to nije jedini razlog za slavlje Dariju Vasiliću. Posljednji u nizu je za grad s najuspješnijom politikom gospodarenja otpadom i zelene tranzicije uopće. Ova zadnja nagrada, nagrada grad, zeleni grad partner Velebitske degenije ili ako možemo reći najzeleniji grad u Hrvatskoj, je jedno veliko priznanje za dugogodišnji, možemo reći, rad kroz 20 desetljeća u gradu. Naglasio je Vasilić sve što je učinjeno u tom periodu koji je financiran velikim dijelom iz europskih fondova u 2 programska razdoblja. I gospodarenje otpadom, i tranzicije u proizvodnji električne energije, uštedi energije kroz LED rasvjetu koja je 100% instalirana, proizvodnju energije iz solarnih izvora, znači elektromobilnost, svi naši prometni i komunalni redari su na elektroskuterima i elektroautomobilima, znači čitav niz tih zelenih politika. Naglasio je kako je trebalo ta sredstva iskoristiti, te da će teško danas gradovi moći taj iskorak učiniti ukoliko nisu do sada. Nadam se da je jedan veliki period iza mene, ali period na kojeg mogu biti ponosan i na kojeg je sigurno ponosna i stranka koju vodim. Hvala vam lijepo. Upravo su se u PGS-u prisjetili samih početaka djelovanja svojeg predsjednika koji je na čelu stranke već 15 godina. Slavko Linić je došao sa nekog sastanka i onako zapuhan, dao mi je nekakav broj telefona i rekao je daj nazovi dole na Krku jedan mladi dečko pa mu malo vidi kako može pomoći oko organizacije gradske uprave. A u PGS-u smatraju da Dario Vasilić ima što reći i na parlamentarnoj te županijskoj razini. Mi smo preslaba stranka da bi sami to učinili, ali ovo je javni poziv strankama da razmisle o tome koga kandidirati za župana i da li ići na provjerene ljude, na ljude koji znaju svoj posao i koji bi sigurno donijeli dobro ovoj županiji, ili se i dalje čvrsto držati stranačke stege i gurati ljude koji će otaljavati posao i gurati se da budu pred kamerama, a da sami ne znaju zašto su tamo. Rukovodstvo stranke malim znakom pažnje darivalo je svog predsjednika, a na koncu razrezana je i torta. Kvarner ima novu turističku atrakciju, šetnicu Črni vrh u Bakru. Otvara se u subotu, a naša ekipa danas je prošetala i uživala u spektakularnom pogledu. Ovako izgleda pogled s nove bakarske šetnice Črni vrh. Bez sumnje ovo je jedan od najljepših dijelova naše županije i svi oni koji dođu ovdje ponovo se vrate. Mi smo isto iskoristili tu činjenicu pa smo nekoliko udruga koje djeluju u gradu Bakru i u obližnjem Praputnjaku smo se okupili. Prije svega zahvaljujući jednom gospodinu Elvijeku Zrinku Mičetiću koji je dao prvi inicijativu da se napravi jedna poučna staza do jednog dijela sa kojeg je najljepši pogled na Bakarski zaljev, na Bakarska vrata, na okolna mjesta i na sam grad Bakar. Svečano otvorenje šetnice predviđeno je za subotu. Odmah nakon svečanog otvorenja u 10 ujutro slijedi nam i jedna zanimljiva interpretacijska šetnja pod nazivom Uspon u prapovijest, gdje će nam vrsni znalac i poznavalac naše povijesti i našeg bakarskog kraja, interpretacijski vodič Bore Štrbac, pokazati mnoge zanimljive
stvari i ispričati nam mnoge zanimljive informacije i priče. Interpretacijska šetnja je besplatna i dobrodošli su svi znatiželjnici pod uvjetom da ne zaborave obuću sigurnu za boravak u prirodi. Staza je umjerene težine, ukupnog trajanja 20 do 30 minuta, uključujući zadržavanje na brojnim info tablama koje daju posjetiteljima malo bolje podatke, jer se sad može individualno ići, jer je ona dosta sigurna. Potrudit ćemo se još malo da uredimo ovaj parkirni dio, tako da posjetitelji budu sigurni i da uživaju u ljepotama naše županije. Osim široke lepeze biljaka i spektakularnog pogleda, ovdje se mogu vidjeti i neke od povijesnih znamenitosti. Imamo prilike prošetati do povijesne gradine. Te gradine su bile za zbijeg, neke za zbijeg, neke za, su bile naseljene. Međutim, taj lanac gradina koji idu od Kostrene do koju mi odavde vidimo, Sopalj, koja je najdominantnija na 287 metara, i ove naše gradine iznad Plosne i Ponikava i ova Crni vrh ili Crni vrh, kako neko kaže, ona je dominantna i bile su sve povezane. Šetnica za grad Bakar ima i veliki turistički značaj. To će definitivno biti veliki plus našoj ponudi, s obzirom da su bakarske prezidi i sam vinograd Takala zaštićeno kulturno dobro. Prošle godine se evo obilježavalo 50 godina zaštitne etnozone bakarskih prezida. Samim postavljanjem interpretacijskih tabeli evo odali smo i tome počast. S obzirom da je grad Bakar već srušio rekorde sa turističkim brojkama, ova kao i mnoge nove aktivnosti koje su tek u pripremi garantiraju još jednu dobru turističku godinu. Rijeka uskoro slavi Dan oslobođenja od fašizma. 3. svibnja 1945. nakon velike i krvave bitke oslobođen je grad. Udruga antifašističkih boraca i antifašista danas je odala počast palim borcima na nekoliko gradskih spomen obilježja. Predstavnici Udruge antifašističkih boraca i antifašista grada Rijeke položili su danas vijence na 4 lokacije u gradu povodom obilježavanja Dana oslobođenja Rijeke od fašizma. Pred nama je 3. maj, Dan oslobođenja grada Rijeke. Bitka za oslobođenje Rijeke počela puno ranije. Istočni dio grada je oslobođen 16. 17. travnja. Naravno, tada smo položili vijence u tom dijelu grada. Red je da se na neki način odužimo i prisjetimo se te borbe za ovu slobodu koju mi danas uživamo. Bitka za oslobođenje Rijeke bila je jedna od najtežih na ovom području. Pa ne samo na ovom području, nego i puno šire. Tim više je, rekao bih, tragedija što je u tim borbama za oslobađanje Rijeke i šireg područja stradalo oko 3000 boraca. Velik broj boraca koji su dali svoje živote za slobodu grada bili su sa Zameta. Puno ulica na Zametu nosi ime palih boraca u tom narodnooslobodilačkom ratu, a kad malo pogledamo vidimo da su u biti sve to bili mladi ljudi, mladiće od 20 godina. Oslobođenje i pobjeda nad fašizmom temelj su razvoja antifašističke Rijeke, tolerantnog i uključivog grada, zaključio je Obersnel. Repertoar gradskog kazališta Lutaka od petka će biti bogatiji za još jednu predstavu. Trnoružica, ispričana na sasvim novi način, pod redateljskom palicom poznatog talijanskog redatelja Matea Spiazia, postavit će se u formatu elektrobajke. Ovog će se petka u gradskom kazalištu Lutaka održati premijera elektrobajke Trnoružica. Ono što je nas zanimalo imati u kazalištu na repertoaru jeste imati zapravo klasičnu staru priču u novome ruhu, u jednom suvremenom čitanju iz fokusa današnjeg vremena. Po prvi puta u Hrvatskoj svoju viziju je na daske koje život znače postavio poznati talijanski redatelj Matteo Spiazia, a inspiraciju za scenarij crpio iz Perove i Bazileove verzije bajke. In this second version she got a family and at the end there is like another character that doesn't appear like in the Walt Disney version, that is or the mother or the wife of this prince, depends of the version, and is an orc that want to eat the babies and and the mother also. Iako se bajke često scenografski stavljaju u prošlost ili u neku njenu verziju, ova bajka je postavljena u kontekst današnjeg vremena. And our story, it starts with the idea that there is like this nephew
that have to clean the house of the grandma. And he wanted to throw away everything. Somehow, something happened. I don't want to spoil too much, but something happened, and this object of the house of the grandma start to be alive, and it start to tell the story of this grandma that somehow is the story of the Trnoružica. Radi se o predstavi namijenjenoj djeci starijoj od 5 godina, ali i odraslima, jer je osmišljena na slojevit način koji komunicira sa svim dobnim skupinama. I think that one of the most important stuff is like the value that the memory have that, and this memory can teach to us how to live nowadays and how is in, what is important somehow in our life. So is the human connection, is the family, is the relationship that we can have and not only this consumistical part. How the electricity inside of the object, it becomes like a metaphor of the life that is inside of us. It's something that connects everybody, that makes works everybody. Dio scenografije su antikni predmeti originali iz 60. i 70. godina, od kojih se najviše ističe veliki stol iza kojeg će glumiti lutkar, ujedno jedini glumac u predstavi. On će imati i druga zaduženja koja su skrivena od pogleda publike. Iza tog stola je ovako ko neko, kako bi rekao, izgleda kao podmornica zapravo sa puno nekih prekidača i dimera i štekera. Tako da je to isto tako svojevrstan izazov u tom biti precizan, a na sceni da nitko ništa ne skuži. Premijera će biti u petak u 18 sati, a reprize će se moći pogledati u različitim terminima do 6. svibnja. Nakon poraza u Velikoj Gorici, Rijeka sutra na Rujevici dočekuje Lokomotivu. Susret je to 31. kola. Rijeka se nalazi na 3. poziciji, a plan je tamo i ostati do kraja prvenstva. Nogometaši Rijeke pred svojim navijačima nastavljaju borbu za 3. mjesto. Nisu imali previše vremena tugovati za izgubljenim bodovima protiv Gorice, jer već u četvrtak stiže Lokomotiva. Ekipa koja je mlada, željna dokazivanja, pozitivno bezobrazna, pod navodnike, u smislu da ih ne zanima di igraju protiv koga, uigraju uvijek svoju igru. Dosta su efikasni, dosta su onako poletni, brzi, tako da ćemo morati biti puno, puno bolji nego u nedjelju. U sredini terena nedostajaće Veldin Hođa zbog 3 žuta kartona. O njemu je trener govorio biranim riječima, dok kao alternativu vidi Bandu ili Stanića. Ja smatram da je on dosta podcijenjen igrač od javnosti, ali evo, mene živo interesira u četvrtak. Ja jedva čekam utakmicu da vidim, jer smatram da on radi onaj nevidljivi posao koji običnom gledatelju prolazi ispod radara, ali mi treneri znamo koliko je taj igrač važan za jednu ozbiljnu ekipu, a mi želimo biti ozbiljna ekipa. Ipak neće samo zbog kartona doći do promjena. Ukoliko se bude osjećao spremnim, očekuje se i povratak Emira Dilavera u srce obrane. Možda će doći do promjena u sastavu na 2-3 pozicije, jer smatra da nam treba energija, pogotovo što smo sada bili dosta na nekim pozicijama ispuhani, nismo dobro reagirali i kažem opet, možda je to od ovog vremena koje je bilo, stvarno je bilo teško sastajati u smislu da je bilo malo i vruće, ali to nije nikakav alibi opravdanje, mi smo trebali odigrati bolje utakmicu. Rijeci predstoji sada serija utakmica s direktnim protivnicima za izlazak u Europu, što znači da bodovi vrijede duplo. Rijeka je nadoknadila velik bodovni zaostatak iz prvog dijela sezone, te sada ovisi sama o sebi. Naravno da mi želimo pobijediti svatko, ali ovo što ste dobro rekli, zadnjih 10 minuta, ako je nula, pa ne treba baš srljati, što se kaže, grlom u jagode, nego trebaš biti pametan i držati to. I sigurno da moramo biti s te strane pametniji, ali kažem, evo sad s Lokomotivo igraju dvije najmlađe momčadi u ligi, prosjek 23 godine, 23,5, tako da s te strane treba tražiti isto to neiskustvo možda. Kad vidiš da ne možeš pobijediti, da staneš na loptu i da prevedeš tu utakmicu. Kraj je bod, na kraju je samo bitno kog si osvojio kad se podvuče crta. Lokomotiva je ekipa koja igra rasterećeno, voli se nadigravati bez obzira protiv koga i gdje igra. I s te strane moramo biti izuzetno oprezni. Znači, oni će se doći nadigravati, hvala Bogu u ovoj atmosferi, ko ne bi igrao, sjajna atmosfera, sjajna publika, teren vrhunski, nema ništa, razletište, pa šta Bog da. I s te strane stvarno očekujem dinamičnu i žustru utakmicu, otvorenu i kažem opet, živo me zanima, ajde da čekamo četvrtak tekmu. Susret Rijeke Lokomotive zatvara 31. kolo, igra se u četvrtak s početkom od 18 sati na Rujevici. Ulaznice se mogu kupiti i online, a na dan utakmice zapadne blagajne radit će od 15 sati.
Župan Zlatko Komadina održao je prijem za Leonu Popović i Matiju Legovića, vrhunske mlade sportaše iz Primorsko-goranske županije koji su nedavno postigli svjetski zapažene rezultate. Iza Leone Popović i Matije Legovića uspješna je sezona, a vrhunac nakon napornog rada stigao je u trećem mjesecu. Bili smo ponosni i veseli i pogotovo za vaše drugo mjesto, jer je to drugi rezultat poslije Janice Kostelić zajedno sa našom Manom Jelušić, tako da se evo svi zajedno veselimo tim divnim rezultatima. Za Matiju mogu reći da evo i po i čitava sportska javnost vas već naziva sportskim čudom što se tiče biatlona. Leona Popović dolazi iz Sungera, a Matija Legović iz Brod Moravica. Dolazite iz malih goranskih mjesta, ali velikog srca. I drago mi je da smo, barem nadam se, koliko mogli pomogli oko uređenja te sportske infrastrukture, što na Platku, što u Mrkoplju. 17-godišnji biatlonac je na zadnjem svjetskom juniorskom prvenstvu u Kazahstanu osvojio srebro u disciplini sprint, te broncu u disciplini pojedinačno. Sezona je bila vrlo uspješna, zapravo. Trenirali smo većinom izvan zemlje, ali eto, sa puno truda nekako. Leona Popović, članica ski kluba Rijeka, završila je sezonu kao šesta slalomašica svijeta, a zatim sve potvrdila i naslovom državne prvakinje. Odlična završnica s drugim mjestom, ali cijele sezone sam se stvarno dobro osjećala. Dobro sam se skijala, sve su to bili, ja mislim, dosta dobri rezultati. Možda mi je to postolje već nekad i prije izmaknulo, ali ono, stvarno, kažem, osjećala sam se super, skijala sam se super, odlično smo radili i na kraju se taj rad, ajmo reći, naplatio. Mislim da će me još više motivirati i kroz kondicijsku pripremu i samu skijašku pripremu, tako da ono, evo, stvarno se ja već sad veselim sljedećoj sezoni. Sad je trenutno malo duži odmor i krajem 5. mjeseca idemo na glečere. I nakon toga već onako dosta zbiljnija kondicijska priprema i treninzi za sljedeću sezonu. Bilo je super na treningu na Platku. Drago mi je da smo uspjeli ono iskoristiti taj period dok smo doma opet za neke treninge i stvarno je ovo super osjećaj. Nadam se da ćemo možda sljedeće godine uspjeti malo više potrenirati, jer evo, stvarno bilo je super. Bilo je to sve u Dnevniku za večeras. Ostanite i dalje uz naš program.